Ljudi mogu očekivati da ćemo zgaziti sve druge i pobijediti ne samo ovu sezonu, nego i drugu odmah, prije svih. Nakon ovog, Zvijezde pjevaju više ne postoji. Evo, malo sam digao ljestvicu, ali samo malo. Nisam znala kako Ivan pjeva, ali sam našla tako neke snimke. Nemojte, ljudi, tražite snimke jer to nije istina. Volim šove gdje je talent biti u prvom fokusu. Gdje možeš pokazati nešto ili čak naučiti, to je nešto što ti ostaje za život. Veselim se našim probama koje su stvarno ležerne, daleko od toga da se ne oznojimo, ali sve to radimo uz smijeh i dobru zezanciju. Mi volimo jedan drugog nasmijavati tijekom pjevanja, to smo skužili. U biti izbacite onog drugog iz takta. Ajmo na 3-4 sad reći svi, hoćemo? 3-4 sad. Pop! I ove noći ja se budim sam. Tu si depresija, tu si malo si tužan jer si shvatio da imaš ono već godine i da svi tvoji prijatelji imaju djevojke, a ti si sam. I tu jako gledaš u publiku kao da gledaš u sebe u daljinu kad si bio mlad, ono, ej, di mi je pamet bila, znaš, i sad se budim. I ove noći se budim sam, a tamo se nisam budio sam, a sad se budim sam. Koliko ti možda rata? Za mene uvijek bit ćeš tu. Kad nema ljubavi. Moramo nek kraj da... Ne, ono kao...